polaganje vijenca, svečanim korakom. Tu, baj! Pozdrav! Policije Dalj, Saša Reboj, savjetnik ministra unutarnjih poslova Josip Mihaljević, predsjednik udruge specijalne policije Domovinskog rata. Korakom, stu, baj! Pozdrav! Svetoga, gospodin s vama, poštovane obitelji naših poginulih hrvatskih branitelja, braćo i sestre, dragi vjernici. Velika je mučenička povorka ljudi koji su kroz povijest našu patnjom utjerali stazu nacionalnoj slobodi. Danas se prisjećamo 1. kolovoza 1991. godine, kad su u Dalju ubijeni hrvatski policajci, pripadnici Zbora narodne garde i civilne zaštite, njih 39. Broj se njihov nikada neće izbrojiti i sva se imena nikada neće popisati. Stoga je u svakom imenu koje pamtimo tisuće osoba i svaki je spomenik koji gradimo za bezbroj imena. To su imena koja se ne smiju zaboraviti, svjetlila na putu povijesti koja se ne smiju gasiti. Smrti se pravedničke, braćo i sestre, ne smiju zaboraviti zato jer one otkrivaju nadpovijesni smisao ljudskog življenja.